Nema sumnje da su ADZ pripadajući novinari i tajne službe odradili posao, a nema sumnje i to da se naš premijer strašno boji Ivice Puljka, gradonačelnika Splita. Evo afere neviđenih razmjera, a da nije, naš, nije nam baš ni jasno što se to tu točno dogodilo. Ovako, Naime, ima ribarnica u Splitu. Prostor ribarnice je imao i vanjsku terasu. Vlast Ivice Puljka je tu terasu makla, ali vlasnik koji je, odnosno on koji ima koncesiju gradsku na tu ribarnicu, je odlučio cijelo ljeto raditi nekakve dane dalmatinske hrane, čini mi se pa je na otvorenje pozvan gradonačelnik puljak i još nekakvi njegovi pa su zasjeli pa su pojeli tanjur ribe na kraju je ispalo da su pojeli preko 10.000 eura ribe u što sumnjam znam da je riba nenormalno skupa ali ne vjerujem da su baš toliko i tu je nastala nečuvena afera da je puljak besplatno žderačio na tuđi račun da ništa nisu platili da se najelo pola grada jelo ovog njegovog gradskog poglavarstva. Naročito se raznjupala Dalija Orešković. Vi valjda znate da je ona e, saborska zastupnica stranke Centar Ivice Puljka i da se svojedobno silno lizala sa Marijanom Puljak, ženom Ivice Puljka. A sada se razjarila do čuvene granice pa je počela pričati kako se Puljak osramotio kako je naškodio stranci i tako dalje a onda sam malo probistrio stvari pa ispada da već duže vrijeme puljkovi i dalija orešković su u vrlo ozbiljnim sukobima naime kažu da je dalica jako ambiciozna i poprilično arogantna i da zapravo želi cijelo vrijeme imati nekakve vrlo važne izvršne funkcije, jer bi se moglo očekivati po nekakvim prognozama da Puljak uspije na izborima, pa čak su neki tvrdili da bi mogao doći na vlast. I tu je Dalica osjetila zov prirode, ona bi dakle htjela biti šefica, a Puljkovi joj to ne daju, oni smatraju da ona treba ući u sabor i raditi u saboru. Cijela priča, kad ju bacite na stol je zapravo i poprilično mutna. Naime, sjetite se Dalice Orešković i njezne prijateljice bivše Marijane Pulja kad su išle tamo pred klub Dragana Kovačevića pa su stavile onu nekakvu ploču gdje su prozvali našeg lipega predsjednika države koji je da se ne baci tamo oboriti oboritu ribu u vrijeme kad je vladala pandemija i tako dalje. Pa je on optužio Dali Orešković da je s tim Draganom Kovačevićem imala nekakve poslove i tako dalje. Pa onda se nekako povukla, čini se da nije mogla baš parirati našem predsjedniku koji se ponaša onako kao Marijan Beneš i tako dalje. Pa nije baš ni bilo fair što je izjavila za muža od kojeg se rastala s kojim ima dvoje djece, da je više pogodila smrt psa nego, nego što je pogodila rastava i tako dalje. Ako to misliš, ok, ali ne moraš to pričat okolo. Na drugoj strani, puljkovi su pak i jelte zaljepljeni jedno za drugo, a nema ničeg goreg nego kad muž i žena su zaljepljeni i rade kao jedan i ponašaju se kao robot iz Blade Runnera, kao da se ih složio. Imaju isti um, dva tijela, a isti um. Ja ću isto tako podsjetiti da su oni veliki uspjeh imali sa strankom pametnu u Splitu. A onda su u jednom trenutku žrtovali ljude koji su desetljeća radili. Vi znate što to znači, ljepiti plakate, stajati na štandovima, smrzavati se i tako dalje. I kad su uspjeli, kad su u Splitu postali glavna opozicija i kad su jeli narasli do mogućnosti da budu nekakva državna stranka, e onda su Puljkovi žrtovali svoje ljude da bi dali prostor Dalici Orešković. Tako da su svi ti ljudi tamo poprilično mutni. Inače, prati glas gospodina Puljka i njegovog e, prijatelja Ivoševića, dvojicu momaka i moćanskih jeli, da su vrlo skloni tome da budu isto tako arogantni, da su postavljali uvjete, ljudi bi se javili pa ono, pokušali razgovarati, drži, ne daj, zašto ne, pa ako će se oformiti, okrupniti nekakav taj centar, dosta više ADZ-a, dosta više SDP-a, nek' propadnu, nek' odu u bespuća povijesne neozbiljnosti. Ali, kaže ono, nekako nisu bili skloni razgovarati na normalan način s ljudima, nego su se postavljali kao da su već došli na vlast, a tko zna hoće li doći. Ja se u jednom slažem, naime, svi ti naši gradonačelnici su nabiguzice. To su ljudi koji idu od predstave do predstave, od otvaranja do otvaranja i svugdje žderu i piju. I bilo bi dobro da taj puljak, ali i svi drugi, nema tog gradonačelnika koji to nije radio, dakle da prestanu obilaziti koje kakve privatne derneke i da ne dovode u situaciju u sebe da neko kaže vidi ti njega, on je bio tamo i ždero ribu, pojeo 10.000 eura. Kažem još jednom, ne vjerujem da može netko pojeo 10.000 eura ribe, ali ispalo je da ide se najest besplatno, a ima dobru plaćurinu u krajnjoj liniji. On je bio u Švicarskoj, on je nekakav fizičar i tako dalje. Godinama u Švicarskoj ima para, pa nije valjda da čovjeku treba 100 kuna ili 200 kuna što je pojeo ribe, da je toliko pohlepan da je to htio silom pojesti besplatno. A kažem, zapamtite jednu stvar. Kada se dvoje svađaju, nikada se zapamtite apsolutno, nikada ne, svačaju, ne svađaju zbog ideala i zbog svjetonazora. Svađaju se zbog interesa. Dakle, očito Dalica jako pretendira, ko zna što bi htjela biti, ona je bila e, odvjetnica u odvjetničkom uredu, pa je bila ovo za, za ovaj, ovom povjerenstvu, za sukob interesa, možda želi biti ministrica, možda želi biti ministrica vanjskih poslova. Otkud ja znam što može nekoga i kakva ambicija popaliti. U svakom slučaju, kad se dogode ovakve svađe, ovakva džapanja oko toga ko je pojeo ribe, ja već tad mi se diže kosa na glavi, ja već tad smatram da su takvi već izgubili izbore i da takvi ne bi trebali vladati, jer kažem, to je nivo. Kad se budete svađali oko ekonomije, oko toga što će ljudi jesti, oko toga gdje će biti tvornice, a kad se svađate oko tanjura, žderačne i ribe, piši kući propalo je nikad ništa od takve politike.